Svake godine naše povrće, voće i cvijeće napadaju razne štetočine koje nam mogu znatno smanjiti prinos i zadati mnoge probleme. Danas ćemo govoriti o jednoj učinkovitoj metodi za suzbijanje štetnika poput krompirove zlatice, smrdljivube i lisnih uši. Krompirova zlatica najčešće napada krompir i plodove patliđana. Ženka polaže jaja na donju stranu lišća, a ličinke koje se izlegu počinju se hraniti biljkom. Smrdljivube su insekti smeđe ili sive boje koji se hrane sokovima biljaka. Osim što izazivaju oštećenja, smrdljivube također mogu prenositi bolesti na biljke. Lisne uši su mali mekani insekti koji se hrane sokovima biljaka. Osim što uzrokuju oštećenja na lišću, lisne uši također mogu prenositi bolesti na biljke. Stoga ćemo napraviti jedan prirodni pripravak koji se može koristiti za vrtne i sobne biljke. Dragi prijatelji, kako bi prvi vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Ovo je pripravak koji svi sigurno imate kod kuće, a radi se o pripravku od ljute paprike koja sadrži alkaloid koji djeluje kao prirodni insekticid jer ima sposobnost odbijanja ili ubijanja štetnika koji dolaze u kontakt s njim. U litru mlake vode dodajte pola kašike ljute paprike i malo blagog prirodnog sapuna kako bi se sredstvo bolje zalijepilo za biljke. Sve dobro promiješajte i ostavite da stoji 2 dana. Zatim procijedite. Možete razblažiti sa još vode jer je koncentrat veoma jak i može oštetiti biljke. Špricajte biljke svakih par dana ili po potrebi. Dragi prijatelji, ukoliko vam je ovaj video bio koristan, lajkujte ga i podijelite ga sa prijateljima na društvenim mrežama. Sretno baštovanstvo!